Nove TV. Mosta se pre nekoliko dana tužio da ste zapravo odugovlačili s ovim rokom. Vidjeli smo opravdanje za taj rok, jel, ali evo sada nakon što je izašla ova vaša odluka, kažu da je ovo kapitulacija Ustavnog suda. Kako vi odgovarate? Ja neću komentirati političke izjave političara, jer kao što znate Ustavni sud u pravilu ne komentira izjave političara. Ovo nije nikakva kapitulacija Ustavnog suda, nego ovo je upravo ono što Ustav zahtijeva, a to je da Ustavni sud odluči je li referendumsko pitanje u skladu s Ustavom i pozivam sve one koji se zalažu za vladavinu prava da poštuju odluke Ustavnog suda. Legitimne su referendumske inicijative, legitimno je prikupljanje potpisa, sve je to legitimno, ali Ustav kaže da po ustavnosti referendumsko pitanje odluči Ustavni sud, pa pozivam sve da se toga drže. Dajan Šožić, RTL, evo vidimo, dakle, iz Mosta reagiraju još jednom, kažu kako je probijen rok zbog dodatne dokumentacije, još jednom kažu kako je stvar odluka donesena pod pritiskom vladajućih. Rekli ste da ne komentirate političke poruke, ali je li bilo ikakvih pritisaka vladajućih? Osim, to je jasna prozivka. Osim pritiska mostovaca u medijima, nije bilo nikakvih pritisaka ni vladajućih, ni oporbenih, niti bi takvi pritisci mogli uroditi plodom. Dakle, nema govora o nikakvim pritiscima. Ja sam objasnio, to piše u odluci. Dakle, Hrvatski sabor nam je dostavio odluku 11. travnja. Mi smo 12. travnja zatražili dopunu relevantne dokumentacije i to. Odluku o osnivanju organizacijskog odbora, zapisnik o primopredaji materijala, pisano obrazloženje zahtjeva, izvješće odbora za Ustav, izvješće vlade o provedenoj provjeri potpisa, zapisnik sa sjednice odbora, CD sa snimkom sjednice odbora, izvješće odbora za Ustav i poslovnik i fonogram saborske rasprave. Sve to dostavljeno je Ustavnom sudu 15. travnja, od tada teče rok od 30 dana, prema tome Ustavni sud je odluku donio u propisanu rok od 30 dana. Šime Vičević, Hrvatska radio televizija, osim ove najnovije reakcije koje su spominjali kolegice, ranije su, dakle, proteklih tjedana i mjeseci tvrdili da je Ustavni sud političko tijelo u kojem sjede prekaljeni političari iz HDZ-a, SDP-a, a također se je bila pojavila ideja o pokretanju referenduma za ukidanje Ustavnog suda. Što mislite vi o tome? Dakle, te priče o politici i političkim pričama su stare i one uvijek dolaze do izražaja kad netko nije zadovoljan odlukama Ustavnog suda. Ja moram reći da je legitimno u javnosti, u medijima, u parlamentu zastupati određene političke interese. Međutim, kad se dolazi na Ustavni sud, onda ovdje važi isključivo ustavnopravna argumentacija. I mi ćemo uvijek, kad god smatramo da je nešto vladajuća većina donijela u skladu s Ustavom, mi ćemo bez problema to potvrditi. Isto kao što ćemo ukidati odluke vladajućih, kao što smo činili i do sad, kao što smo činili i danas, to ćemo raditi i u buduće. Prema tome, to je moj odgovor. A drugo pitanje je bilo, rekli ste, prijetnja, ako nismo zadovoljni s vašim odlukama, mi ćemo vas ukinuti. Dakle, ovako, Ustavni sud je posebno državno tijelo osnovano Ustavom. I ono štiti Ustav, ono jamči primjenu i poštivanje Ustava. Svaki referendum kojim bi se, ustavnosti svakog referenduma kojim bi se odlučivalo ustavnosti o ukidanju Ustavnog suda, odlučivao bi Ustavni sud. I to na zahtjev Hrvatskog sabora ili na vlastitu inicijativu. To je moj odgovor svima koji su nezadovoljni odlukama Ustavnog suda, pa se zalažu za njegovo ukidanje. Jelena Popuna, N1, u obrazloženju prvog pitanja kažete da građani nisu dobili potpune i točne informacije o činjenicama i okolnostima. Znači li to da su Mostovci na način na koji su formulirali pitanje zapravo obmanuli građane koji su potpisivali? Dakle, ja neću koristiti takve izraze, ali je činjenica da nisu građanima dali objektivne točne informacije što će se dogoditi ako na referendumu se Ustav promijeni i dopuni Ustav na način kako su oni predvidjeli. Oni su tvrdili, ponavljam, da ako se dopuni Ustav na način kako su oni tvrdili, da će Hrvatski sabor morati odlučivati dvotrećinskom većinom. A ostavili su riječ može. Prema tome, ništa se ne bi promijenilo
izmjenom Ustava, koja sama po sebi nije protivna Ustavu, ali je protivna vladavini prava, jer ne možemo mi građanima reći, dragi građani, izićite vi na referendum, izglasujte vi što hoćete, promijenite vi Ustav, ali to vam nema nikakve koristi, onako Hrvatski sabor neće morati dvotrećinskom većinom odlučivati. Mislim da to nije inherentno ulozi Ustavnog suda, zato je Ustavni sud i rekao da se tom promjenom ništa ne bi promijenilo i da zato je to protivno vladavini prava. A o tome zašto su inicijatori referenduma to pokrenuli, da li su oni znali unaprijed ili su se trebali savjetovati da je referendumsko pitanje nije protivno Ustavu, ja ne želim špekulirati. Oni su vjerojatno išli na legitimne političke ciljeve koji su legitimni, ali nažalost na pogrešan način. Petar Pankota, UNA, ako može jedno pitanje nevezano uz ove odluke, treba li po vama pravo na pobačaj ući u Ustav, što je sad nova inicijativa koju oporba najavljuje, da će izrednog tražiti referendum? Dakle, to nije, ja vas razumijem, međutim, Ustavni sud se nikad ne izjašnjava unaprijed da li nešto treba ući u zakon ili da li nešto što treba ići u Ustav. To je stvar, suverena stvar zakonodavca. Ono što ja mogu reći, da je Ustavni sud ocijenio da je postojeći zakon u skladu sa Ustavom, prema tome, nema zakonske zabrane prekida trudnoće. I nema ni referenduma na tu temu, o tome sam već govorio, jer Ustavni sud je rekao da je postojeći zakon u skladu s Ustavom. Da li će ustavotvorac htjeti mijenjati nešto još preciznije o tome reći, to je stvar ustavotvorca, u to Ustavni sud neće, pogotovo ne u ovoj fazi ulaziti. Ono što smo mi rekli, to je da se treba donijeti novi zakon, da se treba propisati preventivne edukacijske mjere da prekid trudnoće bude iznimka i nažalost Hrvatski sabor nije to poštivao, to nije samo narušavanje autoriteta Ustavnog suda, nego je to zapravo narušavanje vladavine prava kao jedne od najviših vrednota ustavnog poretka. Ja i dalje očekujem da Hrvatski sabor donese zakon kako je to naložio Ustavni sud. Dobro, nemate nekakve pravne instrumente koji bi ih natjerali na to. I kako se u stvari poruka šalje građanima od strane vladajuće kada se ne poštuje odluka Ustavnog suda? Loša poruka se šalje, to apsolutno nije dobra poruka, to sam više puta rekao, jer ako Sabor ne poštuje odluku Ustavnog suda, kako bi onda građani poštivali odluku Ustavnog suda? Nažalost, u ovakvim situacijama Ustavni sud nema načina na koji bi prisilio Sabor da donese novi zakon. Naime, najjače oružje koje Ustavni sud ima je kad ukida zakon i odredi rok u kojem će zakon prestati važiti. I u tom slučaju taj zakon prestaje važiti istekom roka. Međutim, ovdje je specifičnost jedna što mi nismo utvrdili da je zakon protuustavan, pa bi protekom nekog roka on prestao važiti, nego smo mi rekli da on u skladu sa Ustavom, ali smo sukladno našoj ustavnoj ulozi dali nalog da se zakon koji je zastario donijeti u jedno drugo vrijeme i koji, kao što vidimo, ima niz problema u praksi, da su suvremeni i donese novi zakon. Prema tome, nemamo mogućnosti prisiliti Sabor da donese novi zakon, ali možemo ukazivati na to da je to nedopustivo i da je suprotna vladavine prava. Od toga onda očekujem i medije, javnost da se tome pridruži, jer pazite, nije Ustavni sud ni predsjednik Ustavnog suda politički aktivist da nastupa svaki dan u medijima i upozorava. Mi smo više puta rekli, to je protivno odluci Ustavnog suda, to je neprihvatljivo i očekujemo da postupite po odluci Ustavnog suda. Premijer je jasno rekao da se to neće mijenjati u ovom mandatu. To nije dobra izjava i ja očekujem da prvo premijer, odnosno vlada, koji su po ustavnom zakonu čak neovisno o ovom obvezni, oni su ti kojima se povjerava provođenje odluka Ustavnog suda, ja očekujem od premijera, od vlade da predloži, a Hrvatskog sabora da donese novi zakon o prekidu trudnoće, kojim je reguliran prekid trudnoće. Ako se možemo još osvrnuti na ovaj zahtjev zastupnika Arsena Bauka, ako možete još jednom objasniti što je točno zaključeno. Dakle, zakon o upravljanju državnom imovinom je u svojim prelaznim završnim odredbama rekao da u pogledu ovih stanova koji se daju na korištenje se primjenjuju sadašnji
sadašnji podzakonski akti dok Vlada ne donese nove podzakonske akte i odredio on rok od 90 dana. Vlada nije donila te podzakonske akte, nije dovela novu uredbu, nego je uredbom iz 18. ukinula uredbu iz 13. koja se primjenjivala temeljem ovog zakona do donošenja novih propisa. I sad je nastala jedna pravna praznina koju je pravilno ukazao zastupnik Bauk, ali je priznala i Vlada da dakle postoji jedno područje koje nije regulirano. E, u takvoj situaciji Vlada je očito mislila da Ustavni sud neće biti nadležan, jer da Ustavni sud neće odlučivati o tome jer da nije nadležan. Međutim, pri tom se pogrešno pozvala na našu praksu, jer smo mi rekli tu pravnu situaciju izazvala je sama Vlada. Prema tome, to je protivno i zakonu i Ustavu i mi tu odredbu ukidamo. Time što smo je ukinuli, vratili smo uredbu iz 13. primjenu njezinu koja uređuje, koja je jedini propis koliko ja znam, koliko mi znamo, je koja uređuje kriterije temeljem kojih dužnosnici i koji dužnosnici mogu dobiti stanove za službene potrebe. Prema tome, dok Vlada ne postupi po zakonu, primjenjivat će se ona uredba iz 2013. godine koja uređuje ko ima pravo i koji su kriteriji, jer sada po ovom ispada, a nek nas Vlada demantira, odnosno ja ne znam po kojim zapravo propisima sada Vlada dodjeljuje stanove. Prema tome, dok Vlada to ne uredi, primjenjivat će se uredba iz 2013. godine kako bi se prevladala ta pravna praznina i to je upravo u skladu sa ulogom Ustavnog suda. Ja se nadam da sam bio jasan, možda to malo izgleda nejasno, ali to je u biti to. Dakle, ukinuli smo odredbu kojom su oni ukinuli uredbu i odredili da se ta uredba iz 2013. primjenjuje sve dok Vlada to pitanje ne uredi pod zakonskim propisom.